Crna je zastava na gradskom poglavarstvu. Milana Bandića više nema. Najbliži suradnici s njim se opraštaju kroz suze. Ne poznajući radni dan, ne poznajući vrijeme dnevnog, tjednog ili godišnjeg odmora, puni 20 godina nesebično radio za ovaj grad. Znam da će kritičari reći da je na tom putu učinio neke pogreške. Ali, kao što kaže ona biblijska, taj koji je bez grijeha neka baci prvi kamen. Mislim da takvoga među nama nema. Upravo će Jelena Pavičić-Vukičević do lokalnih izbora voditi Zagreb, a Bandićevi suradnici od jutra pristižu u zgradu gradskog poglavarstva. Ali voli on uvijek reći da čovjek umire kad umru njegova djela, tako da mislim da je dosta toga iza sebe ostavio. Nije bio previše star, ali uvijek u ljudi koji imaju određeni broj godina imaju određene bolesti. On se nosio s nekim bolestima. Ovo se nažalost dogodilo. Živio je za ovaj Zagreb i suđujem se reći da taj život mu je sasvim sigurno život za Zagreb. Sve što je dao radeći 21 godinu praktički danonoćno, da ga je i potrošilo. S Milanom Bandićem oprostio se i državni vrh. Izražavam svoju sućut i suosjećanje s članovima obitelji gospodina Milana Bandića, zagrebačkog gradonačelnika, zbog njegove iznenadne i prerane smrti. Osoba Milana Bandića nikoga nije ostavljala ravnodušnim. Svojim osebujnim stilom i radom kao životnom maksimom te brojnim projektima ostavio je traga kod generacija Zagrepčanki i Zagrepčana. Gradonačelnika Bandića kao čovjeka i političara karakterizirala je neiscrpna radna energija i entuzijazam koji su obilježili njegov život i politički angažman. Ostaće zapamćen po svojim nastojanjima da čini dobro za Zagrepčanke i Zagrepčane, ali i brojne druge hrvatske krajeve. Milan Bandić u politici je surađivao sa svima koje je trebao ili koji su trebali njemu. Kao predsjednik Gradske skupštine grada Zagreba surađivao sam sa gradonačelnikom. Mogu reći da je ta suradnja bila jako dobra i ponovno naglašavam kako mi je iznimno žao da je ona ovako naglo, naprasno i neplanirano prekinuta. Brojni građani Zagreba ispred zgrade u Bužanovoj ulici palili su mu svijeće. I uvijek se družili su. Išli na igralište, trčali su. Šta ste? Žao je. Bio je uvijek vrlo jednostavan, srdačan. Vodio je brigu o ljudima koji su bili bolesni. Ja sam u sustavu zdravstva, tako da se imala potrebu mu ostaviti jednu ružu. I pred njegovom strankom. Ja sam inače HDZ-ovka, ali strašno me ovo pogodilo. Strahovito puno je napravio za grad Zagreb. Živio je da bude gradonačelnik i umro je kao gradonačelnik, kaže primorsko-goranski župan koji Milana Bandića poznaje od početka višestranačja. Zajedno smo bili u dva predsjedništva SDP-a Hrvatske dok nije krenuo svojim putem. Bio je sigurno osebujan, kontroverzan. Ako se za nekog može reći da je bio homopolitikus, onda je to bio on. Velik trag ostavio je ne samo na zagrebačkoj, nego i na hrvatskoj političkoj sceni u posljednja dva desetljeća, kažu u SDP-u. Čovjek ogromne energije, ali isto tako čovjek iza kojeg će ostati brojne kontroverze, afere i problemi koje će grad Zagreb morati rješavati godinama. A kandidati za zagrebačkog gradonačelnika danas se suzdržavaju od kritika. Mislim da čovjek zaslužuje jedan dostojanstveni ispraćaj, pogotovo ljudi koji su ga voljeli, kojima je bio drag. I u tom kontekstu ja neću komentirati njegov politički rad. Pogodila me jutros vijest o iznenadnoj smrti zagrebačkog gradonačelnika Milana Bandića. Njegove obitelji, prijateljima i suradnicima izražavam duboku i najiskreniju sućut. Ovim putem izražavam sućut obitelji Bandić. Opće poznata je činjenica da sam dugogodišnji politički protivnik Milana Bandića i žao mi je što se nećemo sučeliti na skorim lokalnim izborima. On je uspio dugo godina biti gradonačelnik grada Zagreba i to je nešto što je neoboriva činjenica i to ne može nitko osporiti. I dobiti 6 puta izbore, bez obzira slagao se s njim ili ne, jest velika stvar. Čovjek koji je bio 20 godina gradonačelnik grada Zagreba je sigurno čovjek koji je označio, kako ste sami rekli, jednu eru, međutim život mora ići dalje. Od podneva građani su se upisivali u knjigu žalosti koja je otvorena u gradskom poglavarstvu.
Meni je jako žao što je umro moj kum. Dosta nam je u životu pomogao. Jako dobar čovjek. Ja sam njegov veliki kritičar, to svi znaju koji prate. I ono što me posebno generalno dojmilo kod njega, kad god bi mu ja u facu izrekao što ja mislim ili ne mislim, nikad mi to nije zamirio, da pa će znao je voditi vrlo argumentirane razgovore. Bandićevo umijeće vladanja na kojem su mu zavidjeli i politički protivnici sad je prošlost.